Danas je svjetski dan glazbe koji se tradicionalno obilježava diljem županije više od 20 godina. Danas je i ljetni solstici, dakle najdulji dan, najkraća noć i mi od ranog jutra lijepo pjevamo, sviramo, bit će i plesa jer 60 profesionalnih i amaterskih glazbenika, svih glazbenih pravaca su uključeni. Svjetski dan glazbe obilježava se u 300 zemalja, sve je krenulo 1982. godine iz Pariza. Kao što je rekao slavni filozof Nietzsche, bez glazbe život bi bio pogreška i mi se tom mišlju rukovodimo sve ove godine i to je zapravo to, jer reakcija ljudi kad se mi negdje pojavimo pored bunara ispod stabla i tako na nekom čudnom mjestu je zapravo fantastična. Tko, što, kako? I zaista, glazbenici su danas bili na raznim pozicijama od jutra do večeri, a sve će završiti na Učki uz Ivanjske krijesove. Mi smo na današnji dan i na moru, ispred Malinske, Barka, Sopci, Kanturi, Kanturice, u Vinodolskoj dolini, Grižane, moram spomenuti Plešce, idemo u Plešce. Večeras završavamo, u Klani na gradini je Dule i tako, ima nas posuda, u domovima su Nikolina Tomljanović, Sandro Bastijančić, Andrej Grozdanov je jutro skrenuo. Mi smo posjetili prihvatilište za beskućnike Ruže Svetog Franje. Godinama nam dolaze različiti izvođači ovdje iz našega kraja. Uvijek se eto malo podružimo, proveselimo, onako neformalno i mislim da je to zapravo najveća vrijednost cijelog ovog projekta što eto nam se znači spuste se sa bina, spuste se ovdje ovako u jednom potpuno neformalnom okruženju. Kroz Čakulu pjevanje i druženje prošlo je jako puno glazbenika kroz godine. I ono što je nama posebno drago, to je nešto što našim korisnicima jako puno znači. Zapravo jako puno beskućnika se najčešće osjeća nevidljivim, da ih se niko ne sjeti i da su onako zaboravljeni i nevidljivi, ali ovo je dokaz zapravo da nisu zaboravljeni, da su itekako vidljivi i onda kada to neko dođe, onda je to sve lijepo riješeno. Već na ulazu dočekuje nas je prodoran glas Voljena Grbca. Ja se odazivam već, rekao bih, možda i desetljećima, jer imam neku godinu. Uvijek sa radošću i uvijek su to divne, divne lokacije, neuobičajene. To je jedna od najvećih tih vrlina, ajmo reći tog. Jer nama, moje supruzi koja upravo pjeva i za mene i meni, je to svaki dan nam je dan glazbe, ali ovo je svjetski dan glazbe, pa onda imamo i dva koncerta. Nije to prva suradnja i koncert koji je vezan uz prihvatilište za beskućnike. Ja sam imao tu čast i radost da sam 2 godine radio u udruzi De Pol kao pjevački pedagog sa nekoliko, i tu je jedan od tih polaznika kojima je to bio pa možda nekakav i prozor u svijet, ajmo reći tako, jer oni s nama onda idu na koncerte, onda pjevamo zajednički, imamo neke bende edovske pjesme kao što je neka cijeli svijet. Zamijetili smo Mislava koji surađuje s Voljenom Grbcem kako i pleše s pjevačicama. Ples, pjesma, ima malo i baleta još i tako. Često sam u kazalištima, kinima, nekako me to ispunjuje. Ja sam beskućnik u stvari, tu živim. Zadivio nas je Mislav raznovrsnošću kao i znanjem o glazbi u kojoj iskreno uživa. Malo i zaboraviš neke teške stvari, pa klasika svi vele opušta, nije baš to opuštanje, baš je uživanje. Neki put na samo pokušaš nešto dići glas, da li ti to možeš, da li to prođe, onda tek vidiš koji su to pravi umjetnici. Jer obično se gleda glazbu, a ovaj je popularan, on nije popularan. Nima, ima jako dobri pjevača koji pjevaju po tušen. Hvalio je Mislav kako Grbac zna prepoznati dobre pjevače s kojima je i došao u prihvatilište, ali i kako zna izvući iz svih ono najbolje. Zadovoljstvo je obostrano. I vezani su jako za glazbu, onda su sretni, onda su izvali, recimo pjevali su u Sheratonu. Pa ne pjeva svako u Sheratonu, a bili su ti beskućnici, jel, zbor beskućnika pjeva u Sheratonu. To su te kolateralne nekakve koristi tih kad se to sve umrežuje i povezuje, jel? Upravo to je glazba danas i učinila, spojila, povezala i razveselila diljem županije i svijeta. Neka svijeri.